Sretan sam jer je jedan naš dugi put koji traje skoro godinu dana danas pri kraju i evo danas je finiš cijelog projekta i programa koji smo radili tijekom protekle godine, koji ste radili. A tužan sam jer je projekt završio, šta ćemo za sljedeću godinu, ćemo smisliti nešto drugo. Ali evo, na kraju svega, sjetite se kad smo i počeli tu, kad je to bilo u drugom mjesecu, evo ovdje na ovom istom mjestu počeli smo ovaj projekt i evo došli smo do kraja. Danas je finiš svega toga je što će nas predsjednik Republike primiti i primiti ovaj naš uradak koji smo evo nakon godinu dana napravili, na koji možemo stvarno biti jako ponosni. Rekao bi jedan političar, imamo brošuro, kad bi ga malo parafrazirao. Dakle, drago mi je da je ovaj projekt, govorim sada sa profesionalne strane, Europska godina mladih završava. Mogu vam reći da smo eto, jedni od rijetkih, čak ne usudim se ni reći ko su oni drugi, jer ne znam ko je nešto u Europskoj godini mladih napravio ovako nešto konkretno kao što su napravili srednje škole iz Hrvatske. I zato sam jako ponosan i vi možete isto tako biti ponosni. Sada praktično nastupa onaj dio koji sam vama rekao. Jako sam bio ponosan da je cijelo ovo razdoblje bilo u stvari vaš rad, naši moderatori, moji asistenti koji su s vama radili. Moja malenkost je držala se tu sa strane i zbog toga sam ponosan. Ali sada dolazi onaj dio koji sam vam ja obećao. Dakle, evo, prvo će danas za sat dva vremena ćete imati priliku predsjedniku Republike uručiti prvi primjerak brošure, a zatim ide ono što smo rekli dalje. Ovu brošuru dobit će svi relevantni političari, osobe i institucije u Hrvatskoj i Europi. A kao što sam vam rekao i prvoga dana, što će oni iz toga svega napraviti, da li će nešto napraviti, ja to ne mogu znati, ne mogu preuzeti odgovornost, to sam vam rekao odmah, ne mogu preuzeti odgovornost na to. Ono što smo pričali, sada evo mogu reći kao jednu ekskluzivnu vijest, ono što smo pričali u vezi Vukovara i Doma za mlade, ja sam obavio razgovor s gradonačelnikom Vukovara i gradonačelnik Vukovara je podržao ideju mladih Vukovaraca, znači što se njega tiče, moći ćemo krenuti u pripremu izradu onoga doma. Nažalost, proteklog vikenda pokušao sam stupiti u kontakt sa ministrom Paladinom, jer onaj prostor koji su Vukovarci zamislili da bi bio za mlade, pripada državnoj imovini, što ne znači da još uvijek to je isključeno. Imat ćemo potporu gradonačelnika i ići ćemo prema tome da se taj prostor dodijeli mladima i kasnije ćemo vidjeti na koje načine, naravno tu su uvijek potreba je za sredstvima, jer bez novaca ne ide ništa, ali gradonačelnik je obećao da će učiniti sve, jako mu se svidjela ideja mladih iz Vukovara. To je ovaj dio u konkretnom kojem ja mogu, naravno ne poznam direktore HŽ-a, uvijek mi žao za Brođane i za, spominjem uvijek njihov problem oko transporta, direktore HŽ-a ne znam da li će pojačati linije vezane uz Brodsko-posavsku županiju, vidim da kupuju sebi automobile i da su automobili jako dobro opremljeni, pa i to je nešto, govorim sad to naravno ironično, nadam se da će isto nešto napraviti iz toga. Uglavnom, i direktor Hrvatskih željeznica će dobiti također primjerak ove brošure, dobit će predsjednica Europske komisije na stol, dobit će predsjednica Europskog parlamenta, dobit će svi predsjednici odbora, kako u Europskom parlamentu, tako i u Hrvatskom saboru, dobit će ljudi koji su vezani uz područje kulture, obrazovanja, koji je to interesantno. Dobio sam čak i prijedloge nekih ljudi s kojima sam razgovarao iz nekih ministarstava, pa sam im spomenuo brošuru, rekli su svakako mi pošaljite primjerak te brošure, što ću naravno s radošću učiniti. A vama zahvaljujem na protekloj godini, mene ste oplemenili, meni bilo jako lijepo i ugodno raditi s vama i žao mi je što ovaj projekt završava, ali opet sam sretan jer smo ga napravili i zahvaljujući vama ovo je nešto najbolje što su mladi iz Europe napravili. Hvala naravno mojoj kolegici Petri Kamerwert iz Njemačke, hvala učenicima iz Njemačke koji su također sudjelovali u ovom projektu i dali jednu međunarodnu internacionalnu dimenziju cijelom projektu. I da ja više ne dužim, ovo je vaš projekt, vaš program, pa prema tome evo pozivam Marka da vam se obrati. Hvala vam još jednom, ali mi ćemo nakon posjete predsjednika još jednom se naći i napraviti jedan završni sastanak da vidimo i da čujemo od vas
dojmove. Da, ja nisam znao da je zastupnik Matić uspio nagovoriti našeg gradonačelnika da se zapne za taj projekt, pa to mi je sad jedan... Ali prije svega najviše smo zahvalni što nas je pozvao kod predsjednika Republike Zorana Milanovića, jer izložiti naše ideje i planove i izložiti ovu brošuru predsjedniku Republike, to dakako nije mala stvar, a to samo pokazuje da smo svi zajedno skupa radili marljivo i da smo napravili nešto što se ja nadam da će se jednog dana moći i ostvariti. Makar 3-4 ideje iz ovog projekta, to bi bilo i više nego savršeno.